Prema posljednjem revizorskom izvješću, naknada za rad članova Upravnog odbora Zavoda za zdravstveno osiguranje iznosi 500 maraka mjesečno, a predsjednika Upravnog odbora 650 maraka mjesečno, nevezano jesu li se sastali taj mjesec ili nisu. U službi za zapošljavanje Županije Zapadno-Hercegovačke naknada članova Upravnog vijeća na mjesečnoj razini iznosi 650 maraka, a predsjednika Upravnog vijeća 750 maraka. Smatram da ovako ponašanje, uzmemo li u obzir kolika je visina prosječne plaće u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj, je u najmanju ruku bahato, te hitno predlažem da se navedene naknade umanje za minimalno od 50%. Upozorila bi na još jednu anomaliju ili lošu primjenu u službi za zapošljavanje, gdje je donijet pravilnik o unutrašnjoj organizaciji i sistematizaciji i tim pravilnikom prijem zaposlenika u stalni radni odnos vrši se na osnovu odluke direktora uz suglasnost Upravnog vijeća. Znači, ne postoji obaveza raspisivanja javnog natječaja. Evo, svi bi se trebalo upitati gdje je u takvom načinu transparentnost, te smatram da je potrebno donijeti izmjene pravilnika u radu s ciljem transparentnijeg i pravičnijeg zapošljavanja. Hvala. Zahvaljujem zastupnice Banožić.